Nakon lijepe i loša vijest, u sinoćnjem požaru gotovo je u potpunosti izgorjela fabrika namještaja spužve i madraca Zaharex iz Srebrenika. Uzrok je još uvijek nepoznat, a šteta milijonska. U ovom pogonu je radilo oko 60 radnika, a gradonačelnik Srebrenika Niha Domerović kaže da ni jedan radnik ne smije ostati bez posla. Firmu je danas posjetila i delegacija vlade Tuzlanskog kantona, a premijer Kadrija Hodžić obećao je pomoć radnicima i upravi Zahareksa. Inače, u gašenju požara su povrijeđena i dva vatrogasca. Učinit ćemo da razvijemo s jedne strane poduzetničku solidarnost, a to znači da jedan dio ovih ljudi možda zaposlimo po drugim preduzećima na ovaj mjesec ili dva koliko bude trajala ova sanacija preduzeća, a sa druge strane nađemo prostora da budžetskim sredstvima pripomognemo ovom sanacionom programu. Ono što smo zaključili...